Lijepi pozdrav svima. Nalazim se na svom najdražem mjestu za čitanje, a to je moja kućna knjižnica, kako bih vam predstavila svoju najdražu hrvatsku knjigu, a to je Branka, pisca Augusta Šenoe. Nakon čitanja ove knjige, promijenila sam mišljenje o Augustu Šenoi iz negativnog u pozitivno i upravo iz tog razloga sam vam odlučila predstaviti baš ovu knjigu, jer Šenoa nije omiljen među mladim čitateljima. Za Branku sam prvi put čula u 8. razredu, kada nam je nastavnica zadala pročitati je za lektiru. Osim što mi je bila obaveza pročitati je, knjiga me privukla i samim izdanjem iz 1998. jer na koricama prevladava žuta boja, osobno najdraža. Ovo je priča o idealnoj Hrvatici i još idealnijoj učiteljici koja niti jednoga trenutka nije posumnjala u svoj izbor zvanja. Iako je pisana jezikom koji je nama danas arhaičan, bila mi je lakša za čitanje od primjerice Šenoinih povjestica. Knjiga me je promijenila nabolje jer mi je Šenoa postao jednim od najdražih hrvatskih pisaca i potaknula me da je dalje istražujem hrvatsku književnost, odnosno da u knjižnici prije posegnem za hrvatskom književnošću nego za onom stranom. Ukoliko i vi želite promijeniti svoje mišljenje o Augustu Šenoi, ovo je knjiga za vas. Možda će vas baš ona potaknuti na čitanje bogate hrvatske književnosti.